Nesvakidašnji tjedan i nezaboravna judo priča koju su naše judašice donijele sa svjetskog prvenstva iz Taškenta, Barbara Matić i Lara Cvjetko, postigle su ono što niti jedan par hrvatskih sportašica u povijesti nije uspio, nastupivši u finalu nekog svjetskog prvenstva u istoj kategoriji, time priuštivši svojim trenerima Vladimiru Preradoviću i Draganu Crnovu da finale gledaju opušteni s tribine. Tako nešto na svjetskoj razini postigle su samo Japanke, a u muškoj konkurenciji Japanci, Kazahstanci, bivši Sovjeti i Kinezi mogu se uspoređivati s našim uspjehom. Starija i iskusnija Barbara Matić u međusobnom dvoboju osvojila je zlato, dok je Lara Cvjetko bila također zadovoljna srebrom zlatnog sjaja. Stvarno predivan osjećaj, naravno to finale uvijek srebro je malo zeznuto izgubiti zadnju borbu, ali stvarno svjetska medalja kao seniorka, znači prva godina seniora, sam tek ušla u seniorske vode i tek sam se počela natjecati na toj razini, osvojiti drugo mjesto na svjetskom prvenstvu je stvarno nevjerojatno i ja sam stvarno jako ponosna na taj rezultat, to nešto sam sanjala, biti druga Hrvatica ikad u povijesti džuda da osvoji tu medalju je stvarno nevjerojatno, još cijelo hrvatsko finale je stvarno jedan dan koji ću pamtiti zauvijek. Jedan hodogram tvojih nastupa je isto tako bio briljantan, je li u finalu jednostavno ponestalo energije, snage, što se dogodilo u onome izvlačenju ruke? Pa eto, ja sam malo loše u parteru, to je tako nešto na čemu moram poraditi, a i sa Barbarom mi se jako teško boriti općenito, ako me dobro zna, mislim ja dobro, nju isto dobro znam, ali ono mi je ono stvarno jedna razina, teško mi se boriti s Barbarom i eto, očekivala sam da ću se dobro potući, da ću prikazati dobru borbu, što mislim da jesam. A za ishod, ako sam nekog morala izgubiti to finale, drago mi je da je bila Barbara. Ovo je tvoj start, možemo tako reći, ona baš onako ozbiljan, ozbiljan start u tom seniorskom judu, da? Pa evo, mislim da je. Prošle godine sam bila peta na prvenstvu Europe, bila sam u polufinalu, znači dijelila me jedna pobjeda do europske seniorske medalje. To mi je bilo stvarno teško pao taj poraz, jer sam isto pobjedila neka velika imena i na kraju završila bez medalje. Nakon toga sam bila na svjetskom seniorskom prvenstvu u Budimpešti kada je Barbara bila prva, izgubila sam prvo kolo i nekako sam mislila ove godine može napraviti taj iskorak u seniorsku medalju jer znala sam da to mogu iako sam mlada još. Međutim, zlijedila sam se, imala sam ozljedu koljena i morala sam preskočiti europsko prvenstvo i onda mi je to bio dosta teško ono, vratiti se poslije toga i nastaviti nizat rezultata i medalje. Tako da ova medalja mi znači stvarno jako puno, stvarno jedan ogroman rezultat za mene i moju obitelj, za trenera i za klub. I stvarno nije samo moja medalja, ne bi nikad mogla bez tih ljudi to nešto ostvariti, tako da stvarno jedan predivan rezultat i ono još uvijek sam emocije dok se slegnu. Da, da, emocije su jako zeznute, znači objavila si rat izlascima van i druženju sa prijateljima, pićima, diskotekama i tako dalje. Šalim se naravno. Sada ovo je jedan postrek za tvoju karijeru i ne misliš stati? Da, tako je. Plan nekakav što je sad? Sad si lovina. Znaš da si lovina? Sad je love. Sad si ti ta koja će biti ganjanja. Pa eto, možda je, možda i nije u našem sportu tako da je jedan dan možeš pobijediti svakog, drugi dan možeš izgubiti od svakog. Evo, meni su isto bile prve dvije borbe, bile su dosta blizu da izgubim, da napravim malu grešku i da zbog nesigurnosti, zbog koncentracije ostanem bez ikakvog plasmana, da ispadnem u prvom kolu. Takav je sport, jednostavno meni je da čak mi je i nije bio dan. Jednostavno stvar je u tome da treba ići borbu po borbu i svaki, ono, svaki put dati sve od sebe i onda ti rezultati će doći, jer ako radim i ako treniram, doći će sigurno bez obzira na to s kim se borila. Hvala prije svega na čestitkama i stvarno evo već po koji put ponavljam da je to stvarno fenomenalan rezultat, uspjeh. Ja se, mislim, povijest hrvatskog džuda smo još jedan put ispisale. Prošle godine ja sama, evo sad, mislim i sama s time što sam ponovila svjetsko zlato i plus time što je Lara s mojom finalu bila, mislim da svi trebamo biti sretni i zadovoljni i da je to jedan predivan osjećaj. Pazi, ulazimo u nekakav krug kandidata, ako sam dobro shvatio, bivši SSR, pa Japan, Kazahstan, ispravi me, molim te, još koja država, Kina, ba, joj, Kina. Baš sam malu zemlju zaboravio, ovako Kinu, u tako jednom biranom društvu, da kada ovako odvrtiš priču, dok pričam s tobom, gledam ovo iza leđa, kako vaš zagrljaj u Taškentu, hodogram natjecanja, rundi, mečeva na tatamiju, sve nekako išlo ili nije,
do finala kako si htjela? Pa sve je zapravo išlo ok, malo ta prva borba je s moje strane nekako, kao da sam pri kraju borbe, kao da ja to kažem, puklo, osjećala sam neku umor, što inače za mene nije baš specifično. Nama u godinama se to dogodi, mi koji smo u godinama da pukne ona na početku. I to je trener primijetio, da on vidi da mene već malo snage pada, ali to je zato što se vjerojatno nisam dobro probila pluća na prilikom zagrijavanja. Mislim da je to krivo zato što sam gledala, sam čekala protivnice, onda sam udrila pauzu u zagrijanju da pogledam taj meč i mislim da me to malo zeznilo. Nisam se poslije vratila kako treba, ali eto, izdržali smo tu borbu, to je trebalo malo u glavi ostati jak, jer zna da ona ne može izdržati moj pritisak i moj pressing. Tako da nakon toga kad me tu probilo, nakon toga je svaka borba šta je odlazila sve dalje i dalje, sam bila s većim samopouzdanjem, stabilnija i išlo je lakše. Kaže počasni predsjednik Tomislav Čuljak, počasni predsjednik Judo Saveza, kaže da mu je to bio dan za pamćenje. Čovjek koji pamti jako, jako dugo hrvatski judo. Kako je to bilo? Ono, dvije Hrvatice, a ok, nekako jesi osjećala malo da ipak Lara mora još, rekli bi u Dalmaciji, pure se nakuzat. Pa evo, malo je to bilo specifično, jer ja i Lara se znamo, ona je došla iz Zagreba u Splitu, odnosno sve u Solinu, tako da mi 2-3 puta tjedno skupa treniramo. Ja sam stvarno prije te finale borbe sam dotrčala nju, zagrljala njenog trenera, ja sam stvarno bila presretna, hrvatsko finale, nevjerojatan uspjeh. Tada u tom trenutku uopće nisam razmišljala o tome ko treba pobijediti, odnosno ko će tu pobijediti. Bila sam samo presretna da Hrvatska ima ponovno svjetsko zlato i hrvatsko finale. I onda kasnije smo se smirili, otišla je svakako svog trenera, ali doslovno to je na 3 minute, mi se borimo svaki tjedan na treningu. Možda se i od mene očekivala da sam tu mali favorit, ali ja znam kako je Lari u glavi, tako je meni bilo prošle godine, ona tu nema šta izgubiti. Ona tu grize 100%, ona zna da je to, ona je već s ovim napravila veliki rezultat. Tako ja, mislim, ja sam bila mali favorit i možda je to meni ta borba psihički bila samo radi toga mrvicu, možda je najteža. Ali eto, drago mi je što nije dugo trajala, što nismo puno mučili i što ona podloga nije izgledala bolno ni meni ni njoj, tako da je super završeno. Ovako za kraj simptomatično, dva trenera koja su na kraju uopće nisu bila na tatamiju, nego su otišla gore, pobjeda već prije samog meča, ali ovo sad kad si spomenula polugu, opasno si u parteru, znaš? Pa ne bi se baš rekla, ovo je možda, rekla, prije su mi se sve malo rugale, zezale da nisam neka parteraš, onda sam to morala malo popraviti. Stvarno jesam. I onda evo sad sam rekla da sam i svjetsko prvenstvo, finale svjetskog prvenstva dobila u parteru, da će mi to sad zapamtiti ako mi koš jedan put kaže da ne radim dobro parter, da će mi pokazati u borbu. Finale svjetskog prvenstva, a sigurno sa pogledom na Pariz. Pa sigurno, ja mislim da će sad hrvatski judo ima problem oko toga koga će poslati na olimpijske igre, ali nažalost samo jedna može ići. Biće to žestoka borba, ima još puno turnira, imaš skoro 2 godine, odnosno 1,5 godinu. Neki kriteriji su napravljeni, tako da ja sam za sad prva na svjetskoj naglasici, Lara će biti sa peta, to je sve vrlo blizu, tako da će nijans odlučivati. A nadam se to kad će već ima problem oko toga da ako ode da će i digniti olimpijsku medalju koja fali hrvatskom judu. I sad kraj krajeva. S obzirom na Sport nedjeljom je emisija koja pozorno prati i daje prostor svim sportovima. Oni koji nas sad gledaju, neke buduće Lare, Barbare, Petre, Pavle i tako dalje, Maje, kako se god zvale, ti si ostvarila velike stvari u svom životu. Imaš sjajan savez, sjajan staf iza sebe, operativni dio. Kako živi džudašica, vrhunska džudašica u Hrvatskoj? Pa evo, ja mogu reći stvarno da sam zadovoljna sa svojim životom. Uspjela sam i uskladiti školu, odnosno obrazovanje uz to. Završila sam fakultet elektrotehnike, magistra sam elektrotehnike, tako da uz malo truda sve se može. Financijski stvarno, mislim, promjerno judo, što morate biti najbolji među najboljima da imate koristi i da se može od toga relativno normalno živiti. Ako ste jer nama se i prva 3 mjesta na Grand Prix, na Grand Slamovima i novim svjetskim prvenstvima dobivaju novčane nagrade, tako da ako izgubite, ostanete 5, isto ste dobri, ali nema medalje i nema novčane nagrade, a ta novčana nagrada puno znači i sigurno jedan plus na ove mjesečne stipendije što dobivamo, tako da to je jedini malo problem, ali eto, ja imam tu sreću da sam među najboljima, pa eto, zadovoljna sam.
Znao sam za kraj, volio bih da kamera izađe iz kadra. Barbara, znao sam da nas nešto veže. Ja sam završio srednju elektrotehničku, ti si elektrotehnička magistra elektrotehnike, upravo na Facebooku, mi upravo u studiju mijenjamo rasvjetu, a i sebe doma, i moram priznati da se ne usudim uopće odvrnuti oružarlju, ali ako bude posao elektrotehnike, ti i ja firmu otvaramo i ubijamo. Nakon sporta odmah. Hvala ti lijepa i puno sreće.